Selam i pozdrav, dobrodošli u moj novi video. Danas za vas pripremam jedan zanimljiv recept, veoma ukusan, tačnije hljepčići punjeni piletinom, gljivama i sirom. Znači, prvo pripremamo tijesto. Za tijesto nam je potrebno 2 kašike margarina ili butera, znači sobne temperature, zatim 1 jaje, zatim otprilike 3 kašike jogurta, 2 kaškice soli. Malo ćemo to da sjedinimo. Znači sipam 200 ml vode, mlake vode i otprilike oko 500 grama brašna, ali znači tačan recept ostavit ću vam znači u opisu ovog videa. Otprilike zamijesimo kao za hljeba i potrebno je dobro izgnječiti. Evo pogledajte ono kad se lijepo ugnječi, ne bude više okolo zdjela prljava i tad je tijesto znači gotovo. Evo pogledajte. Dragi moji, znači tijesto ostavljamo sad da odmori dok ne pripremimo smjesu za punjenje. Znači sad ću ovdje da isjeckam pileći file. Ovdje imam otprilike oko 200 grama pilećeg filea. I sad ću ovako sitno znači da isjeckam. Isitnimo i šampinjone. I sad ćemo znači i paprike da isitnimo. Puno mi je obje, ali ću pola znači uzeti, pola od crvene, pola od zelene, da se malo zašareni. Kao što vidite ovdje imamo 1 glavicu luka. Ja neću je isjeckati, vi možete, ja ću da je izrendam. Dodat ću ovdje otprilike 3 kašike butera. Sad ćemo da otopimo buter. Kad se buter zagrijao, dodajemo znači piletinu i dinstamo samo ovako. Ovako, kad se pileće meso blago prodinstalo, sad ću znači da pokupim ovdje nazad u zdjelu. Ovako znači, ostavljamo na stranu i u ovaj buter znači dalje pržimo šampinjone. Znači i njih ćemo malo da izdinstamo. Nakon toga što smo šampinjone izdinstali, također i njih znači pokupimo u zdjelu. Ovako znači u zdjelu. I ovdje sam dodala buter, malo mi je još zafalilo da ne bude suho. I sad ćemo da dinstamo ostalo povrće. Znači dodajem luk. Kad smo luk kratko prodinstali, dodajemo i papriku. Skupa sve dinstamo. Ovako kada se luk i paprike izdinstale, dodajemo meso, a i šampinjone i sve skupa miješamo. Dodajem začine, 1 kaškicu soli, otprilike 2 male kaškice vegete, malo bibera, malo crvene paprike. I to ćemo sve lijepo da izmiješamo. U to ćemo dodati 2 kašike kajmaka. Zatim
jednu kašiku brašna, tek toliko da poveže znači ovu smjesu, izmiješamo i dodajemo malo sira, ribanog sira i to bi bilo to. Naša smjesa za punjenje je gotova. Sad je ostavimo na stranu. Sad, dragi moji, uzimamo tijesto. Malo ću pobrašniti podlogu. I prebacit ću tijesto. Znači ovdje sam malo dvojila tijesta. Treba će mi poslije, to ćete da vidite. I sad ću ovo da razdijelim na 4 dijela. Pokušat ću da budu jednaka. Ali ako ne budu, bože moj. Ovako, prilike. Ovako. Ovaj mi je nešto i najmanji, pa ću malo uzeti od ovog i od ovog. Sad ćemo ovako da oblikujemo kuglice. Otprilike približno su jednaki. I sad ćemo znači da radimo. Sad ćemo otprilike znači malo da razvaljamo tijesto. Evo ovako otprilike. I sad uzimam znači jednu zdjelicu i stavljam znači ovako tijesto na zdjelicu. I tu ću malo da dodam sira ribanog. A zatim i ove smjese. I zatvorimo ovako. Znači lijepo zatvorimo da nam ne iscuri. Pogledajte. I sad ću da stavim. Pogledajte. Ja ću ovako malo da stavim čisto radi dekoracije, čija sjemenkice. Eto ga, dragi moji, to bi bilo to. Sad stavljamo na pečenje i pečemo otprilike oko 35 minuta. Pa eto, vidjet ćete sami kao hljeb dok ne porumeni. Sve zavisi od pečnice, znači ništa vam tačno ne mogu reći. Evo, dragi moji, pečeni su, moje šerpice su pečene. Neki nazivaju ovo jelo šerpice, tako da ja bih rekla moji hljebčići. Ali eto, kako god, pečeni su, pa ćemo ostaviti ovako malo da se ohlade, da napravimo i presjek. Wow, kako lijepo izgleda. Evo, pogledajte kako je lijepo sočno. Još je toplo, ali sad ćemo da probamo. Evo, pogledajte, vidite kako je to sočno i ukusno. Njam, njam. Baš je ukusno. Jedva čekam da jedem. Evo, ovako ćemo staviti lijepo za sliku. Da Edin mi može to lijepo uslikati. Eto, dragi moji, tako je ukusno i zanimljivo. Probajte napraviti, nećete se pokajati. I eto ga, ako vam se svidio ovaj moj recept, ostavite mi jedan like, komentar, kako se vama sviđa i da li ste pravili.
na ovaj način i mi se ako Bog da gledamo u idućem videu. Ćao!